Jedna od tema koja je manje istraživana, manje poznata, je njegova promišljanja o politici. Ja sam nešto o tome prije 2 godine govorio, a u međuvremenu sam na onom skupu, ili kad smo organizirali, u međuvremenu sam još dalje istraživao na njegovim djelima koje je posvetio toj temi, njegovim filozofskim spisima, i zaključio da ima puno toga što je politika zapravo u njegovu promišljanju zadobila, jer on je ne samo duboko umovao o politici, nego je politika u njegovom životu igrala iznimno značajnu, gotovo sudbonosnu ulogu i odredila je u bitnim smjerovima njegov život, koji je započeo ovdje, kršten pod imenom Pavao, odnosno upisan pod imenom Pavao Wolf, kasnije je promijenio u Vuk Pavlović, i utjecala je ta politika na njegov život kasnije i u Prvom svjetskom ratu ili Velikom ratu, čiji završetak 100. obljetnicu ovih dana obilježavamo posvuda u svijetu, pa tako je red da se i mi prisjetimo na to. I zato sam ja glavninu svojega izlaganja danas posvetio njegovim uspomenama, odnosno promišljanjima iz tog doba, i još ću nešto uz to dodati. Dakle, Pavao Pavlović je prema politici osjećao ono što treba iskazati filozof, ali ju je doživljavao kao nešto neumitno, i ona je osobito u vidu totalitarnih ideologija koje su pritisnule to 20. stoljeće u kojemu je živio, ostavila znatan trag i na njegovu životnom putu. Tako da je, kad sam istraživao, zaključio da od svojih prvih filozofskih ogleda, a upravo ću na jedan od takvih ukazati, gdje je pisao o Aristofanu i njegovim promišljanjima o ratu, do posljednjih Vuk Pavlovićevih spisa, s velikom predanošću je promišljao i pisao o politici, njezinoj ulozi u životu kako osoba, pojedinaca, tako i zajednica. Naravno, postavlja se pitanje zašto je taj dio njegova opusa zanemarivan. Donekle ću nastojati rasvijetliti i to pitanje. No, svakako imam potrebu ukazati da je Pavao Vuk Pavlović, kad promatramo njegovo cjelokupno djelo, kao što je kazao za Aristofana, da je bio ne samo pjesnik i pisac komedija, nego je tu svoju pjesničku sposobnost upotrijebio i na posrednu političku djelatnost. Tako možemo kazati za Pavla Vuk Pavlovića, bio je i pjesnik i filozof, ali to je isto tako koristio za izvorne vlastite poruke o politici, i razvio je i osebujan politički nauk upućen puku ili najširim krugovima puka. Kad promatramo cjelokupno njegovo djelo, koje ima više sastavnica, najviše pedagoških promišljanja o odgoju, o umjetnosti i tako dalje, tu se raskriva ne samo izvrstan teoretik,
i autor značajnih pogleda isto tako i o politici, a on je bio ujedno i angažirani sudionik političkih zbivanja. Manje je poznato da je bio i član političke stranke do 1921. do Hrvatske pučke seljačke stranke, dakle slijedeći učenje tada još živoga, jednog od najvećih mirotvoraca koji dolazi iz ovih krajeva, naglašavam upravo poslanje Stjepana Radića i onda njegova brata Antuna Radića, o kojemu je Pavo Vuk Pavlović pisao, ali nešto što ih povezuje, zašto je pristupio tome, je između ostaloga i velika mirotvorna ideja koju je Radić upravo na ovim prostorima izgradio, koja je to vrijeme Prvog svjetskog rata i nakon toga rata. U Vuk Pavlovića politika ostaje jedno od središnjih pitanja koje je razmatrao i tematizirao više svojih dijela. Ja sam u svojim istraživanjima 10 naslova u razdoblju od 56 godina, od 1915. do 1970. Analizirao, u kojima se pojavljuje politika. Naravno, ne možemo sad ulaziti u sve tih dijela. Odabrao sam samo dva od tih naslova. To je spomenuti njegov ogled iz 1915. Aristofan i rat, i njegov ogled Filozofija i vlast, izložen 1953. na Svjetskom kongresu za filozofiju u Briselu. Kad razmatramo Vuk Pavlovićeve poglede na politiku, onda valja poći od jednog šireg okvira u koji je on usustavio svoje politička promišljanja, refleksije. To je filozofija kulture. I kad osvjetljavamo obzor politike, onda se ističu dvije ključne relacije koje dominiraju u njegovu opusu. To je s jedne strane, to ću u drugom dijelu tematizirati, napet odnos filozofije i vlasti, a druga sastavnica je povezanost, a istodobno i oprečnost politike i odgoja. Pritom valja napomenuti da je Vuk Pavlovićev odnos prema politici vrlo kompleksan. S jedne strane, on postavlja pred politiku visoke zahtjeve, prije svega etičke zahtjeve i očekivanja, a na drugoj strani uočava u politici, njezinoj logici, podređenost moći, i zato je proglašuje kao jedini bezuvjetni imperativ političkog morala načelo razvij moć pod svaku cijenu. Međutim, to je samo jedna odrednica politike, prenaglašena od novoga vijeka i moderne, ali on je svjestan da politika je puno više i puno šire, i zato je ocjena u njegovim prosudbama vrlo stroga. Naravno, možemo temeljenost, pravednost tih njegovih ocjena prosuditi sravnjujući sa zahtjevima koje je sam postavljao u odnosu na ljudsko djelovanje. Dakle, prvi ogled s kojim započinje svoj filozofski opus nastao je početkom toga velikog rata, kada je Pavao Vuk Pavlović
morao prekinuti svoj započeti studij filozofije u Leipzigu. Do tada je pohađao 4 semestra studij filozofije od 1912. do 1914. godine, a onda je, kao mladi regrut sa 21 godinu, morao vratiti se u Zagreb i tu su ga podignuli u vojsku 13. listopada 1914. godine. U toj vojsci je ostao, dakle, od početka do svršetka, odnosno iza svršetka tog velikog rata, ostao je mobiliziran neprekidno sve do 5. siječnja 1919. godine. No, za vrijeme tog rata, 21-godišnji unovačeni vojnik, kao što je i veliki Ludwig Wittgenstein pisao svoje bilježnice, nastao je za to onaj veliki traktat, upravo tako i naš Vuk Pavlović, u takvim okolnostima strašne svjetske kataklizme, piše kritički svoj osvrt na Aristofanove kazališne predstave i to, naravno, bira teme rata i mira, a u Aristofana ih ima sasvim dovoljno. I očito je, dakle, da mladi filozof osjeća potrebu tumačenjem klasičnih mjesta pjesništva, odnosno filozofije i umjetnosti, iznijeti vlastita promišljanja o tada aktualnim ratnim zbivanjima i taj njegov pogled u nastavcima je objavljivan u glasilu koje nosi naslov Jutarnji list, a taj Jutarnji list je bio do 1908. godine, dok je njegov djed po majci Ignjat Granic bio živ, u vlasništvu obitelji, odnosno i zadržan je u vlasništvu obitelji, kada je sve negdje do 1922. godine, odnosno 28. Pod naslovom, dakle u nastavcima Aristofan i rat, piše i ocrtava lik Aristofana, slavnog pisca i klasika stare komedije, i naziva ga neotesanim ljubimcem Gracija. Komedija je takav žanr u kojemu je naravno i poželjno malo i satire, ironije i često Aristofana i vrlo oštre kritike. Ali ono što je za Vuk Pavlovića inspirativno u Aristofana, to su duboke političke poruke kojima su prožete Aristofanove opore i slojevite kazališne predstave. Skica za portret pjesnika Aristofana pokazuje da su te predstave samo sredstvo kojim se služi po izvornom pozivu atenski državnik, zato ga Vuk Pavlović naziva politik, i za unovačenog filozofa u crno-žutoj odori monarhije, koja je uskoro i nestala s povijesne pozornice, Aristofan je po svom životnom poslanju zapravo, tako ga Vuk Pavlović promatra, savjetnik puka u ključnim političkim poslovima. Pjesnik je kao svoj pravi životni poziv zapravo smatrao državništvo i komedija mu je služila samo da to državništvo manifestira. To je u Ateni, njegova doba, bilo najviše upravljanje najvišim poslovima političke zajednice i ravnanje sudbinom svog naroda, tako da je on svoje pjesničke vrline i sposobnosti upotrijebio
na posebnu političku djelatnost. Pri tome se iza fasade smijeha, poruke, krije najozbiljnija zauzetost za poslove i za pitanja polisa, grada. Pjesnik je tako istinski ujedno državnik, a kazalište je njegova agora, ne samo dionizijska svečanost, nego ujedno i politička pozornica. Tu on izvrgava poruzi demagoge i sofiste, šiba svojom reskom i ubojitom satirom pojave sikofantizma, hipokrizije i brojne deformacije u atenskom društvu, a te su poruke univerzalne, jer te pojave nisu ništa manje zastupljene ni danas u mnogim društvima. Naravno, kad je bio prestrog u tim svojim porugama i kritikama, znao je dobiti i batina od Kleona i moćnika političkih demagoga koje je kritizirao, ali nesmiljeno je kritizirao. To je prednost demokracije. Jedina je razvila komediju. Jedino, pokušajte u totalitarnom režimu nastupiti s komedijom ovako kako je Aristofan radio pa je kritizirao moćnike. Pokušajte to u Staljinovo ili da ne kažem neko drugo vrijeme. Dakle, jedino demokracija to dopušta i on ju je koristio. Međutim, ovdje bi samo skrenuo pozornost za nas, filozofe, je ipak žalosno da je malo pretjerano u kritici Sokrata. Oblaci njegovi znamo da su tu iskarikirali Sokrata kao sofista i pridonijeli su puno tome da je Sokrat kasnije, kad je suđen, zapravo ta slika crna pretočila se iz Aristofanovih drama. No, i u nekim kritikama je spomenuo i tu Sokratovu, jedna, to se priča postoji da je u nekoj gimnaziji neku stvar koja mu nije pripadala oduzeo, pa se na tome zasniva jedna prekrasna anegdota koju spominje i Ciceron u svojoj raspravi De Fato, da je fiziognom Zofir, dakle stručnjak koji po izgledu i izrazu lica prosuđuje karakter nekog čovjeka, on je htio onda iz Sokratova lica iščitati sve sramotne poroke koje Sokrat posjeduje i ustanovio je među ostalima da Sokrat ima organ za krađu. No, nitko mu to nije povjerovao, jer Sokrat je ipak bio tako popularan u Ateni u to doba i onda je Zofir bio žalostan, a onda mu je Sokrat sam svojom dobrohotnom ironijom priskočio u pomoć i spasio je fiziognoma iz te nezgodne situacije u kojoj se našao i na čuđenje svih Sokrat je potvrdio da su sve te navedene pogreške, uključujući taj organ za krađu, u njemu urođene. On i doista ima, no on je tu svoju grešnu narav ispravio samoodgojem. Dakle, ipak je taj odgoj je li kod njega učinio, za razliku od drugih koji to nisu učinili, je li, kao što i Aristofan pokazuje svojim kritikama Kleona i drugi. Dakle, u ovoj raspravi mladi filozof Pavao Vuk Pavlović, koji se već od završnih razreda gimnazije počeo osobito zanimati za područje stare grčke i rimske kulture i filozofije, iznosi na vidjelo i potanko razlaže trajne motive u Aristofanovim komedijama koji prate rat, kao jedno od ključnih popratnih pojava rata, što i svojom nesmiljenom kritikom i porugom ismijava atenski pisac, navodi korist i bogaćenje manjine. Dakle, to je ono što pokreće ratove. Tu se poziva na slavnu komediju Aharnjani i ukazuje na problem
demagogije i prijevare naroda, što su često s time povezani, i onda obrazlaže kako rat donosi korist samo nekolicini, što ih prevaren narod izabra da vrše službu preblizu državnoj blagajnici. Tako je, Vuk Pavlović, je li, to ironizira. Današnji, sve pogađa. Pa to ga je držao pod jastukom. Da. Pod jastukom su ga našli. Je, a imao je što uzeti. Dakle, to su te univerzalne teme politike, opsjena naroda zbog manjinskih probitaka, vlastodržaca, koristoljublje, osobni dobitak, to prikazuju ti zavodnici puka ili demagozi kao opći interes. I poput antičkog pjesnika koji je za svoje oštre prijekore i šale znao biti i priveden na sud, Aristofan, i zadobiti modrice i otekline, citiram Vuk Pavlovića, od političkih silnika i pukovođa, kakav je bio general Kleon, trgovac i ratni huškač, kako ga je opisao, za toga se mi danas sjećamo, u vrijeme bratoubilačkog i sramotno Peloponeskog rata, tako je i mladi pristaša mirotvorne politike, dakle u vojsci je, ali nastoji ukazati na zlo rata i mirotvornu ideju, u svojoj kritici oštar i nesmiljen. Sklon je i zagovara mir i primirje, oštro zasjeca i motive, u motive onih koji su skloni i potiču na rat i sukobe. Da ne spominjemo sada Alkibijada i njegov pohod na Siciliju i tako dalje, dakle ima i filozofa koji su to činili. Pri tumačenju idejne potke Aristofanovih komedija, autor je posegnuo i za teorijama dva moderna filozofa, u Aharnjanima je prepoznao analogiju s Benthamovim utilitarističkom teorijom o mogućnostima postizanja sreće i blagostanja puka, materijalnim plodovima mira, dakle za vrijeme mira može se ostvariti veća sreća, a poslužio se isto tako i Humeovom glasovitom prispodobom iz njegova Ogleda o javnom kreditu, onog ogleda u kojem i danas bi trebalo čitati kako nije dobro se zaduživati, kojom se rat, borbe i bojevi uspoređuju s tučnjavom toljagama u trgovini porculana. Dakle, pouka je nedvosmislena. Sukobi i mlaćenja ne izazivaju samo rane i otekline, nego i tvarnu štetu koju valja platiti za porazbijana dobra, a svaka je usporedba usmjerena na dokazivanje štetnosti i rata i prednosti mira. Tome treba težiti, smatra mladi zagovornik mira, kako pjesnik i filozof, tako i državnik i istinski vođa puka. Među ostalim on analizira cijeli niz drama, nećemo ih sve spomenuti, spomenut ću dramu Vitezovi, koja su u središtu opet državnici, a među njima osobito Aristofanov spomenuti protivnik demagog Kleon, i opet u prvi plan stavlja se koristoljublje pukovođa koji pokreću ratove, potiču i huškaju narod na sukobe i uništavanje, i služe se naravno opsjenama i varkama, laskanjem i podilaženjem puku kako bi za sebe ostvarili probitak. Kleon je pri tome ne samo ismijan i optužen za posezanje u državnu riznicu, nego je raskrinkan i zbog primanja mita i vele izdaje. Za Vuk Pavlovića dobivena nagrada i gromoglasan uspjeh i odobravanje što su pratili tu dramu na Dionizijskim igrama, jasno su svjedočanstvo kako je pjesnik iznio na vidjelo ono što je narod u osnovi čutio u dubini srca. Međutim, paradoksalno je otkrio i nemoć puka
da se riješi takvih opsinarskih zavoditelja. U pozadini je blaga kritika radikalne demokracije i njezinih deformacija. Citiram Vuk Pavlovića, vladanje najniže, najprostije, najnesposobnije fukare, to je za Aristofana ta u narodu uskrsla apsolutna demokracija. Zatvoreni navodnici. Naravno, ni sam Vuk Pavlović, koji u mnogim svojim dijelima kasnije izrazio vlastiti pozitivan stav i naklonost prema demokraciji, ipak ne skriva svoje dvojbe pred manjkavostima ekstremne demokracije. U Aristofana je to ilustrirano u nizu drama od Oblaka, gdje je Sokrat optužen kao vrhunski sofist za razvijanje umijeća prepirke i kavge koje vode do sukoba i rata, do psica u kojima su tako nahuškani Atenjani, u apsurdnosti svojih pustolovina odlučili navijestiti rat i samim bogovima. No zanimljivo je pitanje zašto Aristofanovu dramu mir proglašuje najslabiju. To je sad pitanje zašto su ipak drame koje tematiziraju rat uvijek zanimljivije. Jedno od objašnjenja može biti da prijepor i nadmetanje, koji su Grci itekako cijenili, agon im je bio božanstvo, pružaju puno zanimljiviju zabavu građanima nego pomirenje i blagostanje. Kako umjetnost, tako i politika razvijaju se možda bolje u agonalnom ozračju i s većom strašću. No, prikazujući teme i kritičke mete pojedinih komedija, Vuk Pavlović dokazuje kako državni rat nema nikakvo opravdanje, jer se podloga za državljansku solidarnost ne sastoji u izvanjem odnošaju građana prema drugim državama, već u unutarnjem odnošaju građana između sebe. Pritom je on vlastito geslo filozofije u isticanju individualne slobode i postavljanju svrhe države u slobodi građana, zaključio je kako, citiram ga, uzrok svim Aristofanovim odlučnim ispadima protiv rata moramo tražiti u njegovu uvjerenju da država postoji radi pojedinca. U tom se je slagao s najdubljim osjećajima Atenjana, koji su u blagostanju i sreći pojedinaca tražili cilj države. Zatvoreni navodnici. Naravno da su takva Vuk Pavlovićeva osvjedočenja morala dovesti do sukoba s ideologijama koje su od države stvarale idolatriju, te slobodu i sreću pojedinaca podvrgavale velikim povijesnim misijama. Ali kao što je posvjedočio iznimnu hrabrost, intelektualnu čvrstinu, postojanost, objavljujući kao unovačeni vojnik filozofski ogled s jasnim argumentima protiv rata i za mir, tako je ostao dosljedan i postojan kada su ga nastojali slomiti i samljeti u svojim vrtlozima i prevratima predstavnici totalitarnih režima ili zagovornici autoritarnih načina vladanja, a znamo kroz kako je vrijeme i u kakvim uvjetima Vuk Pavlović sve to proživljava. Ja ću još kratko samo osvrnuti se na spomenuti još jedan njegov ogled, Filozofija i vlast, koji je izložio na Svjetskom filozofskom kongresu, 11. Međunarodnom filozofskom kongresu u Briselu, znači sad je ove godine u kolovozu je u Kini održan, 24. Dakle, to je svaki 5 godina održava se taj Svjetski kongres od 1900. godine prvi održan u Parizu, a Vuk Pavlović je sudjelovao od 30. godina na tim kongresima i uglavnom je držao svoja izlaganja na njemačkom jeziku i zanimljivo je da većinu tema, dakle i prije Drugog svjetskog rata i poslije Drugog svjetskog rata, koje je izlagao
na svjetskim kongresima posvećuje uglavnom političkim pitanjima. Dakle, tako je i ovdje 53. Znamo kako su uvjeti vladali u Hrvatskoj, odnosno bivšoj Jugoslaviji u to vrijeme. Održao je predavanje na njemačkom Philosophie und Herrschaft, to je prevedeno tek 1969. godine na hrvatski. I tu je ocrtao ulogu filozofije u spoznaji i izgradnji vrijednosnih sustava i stajališta, polazeći od temeljne zadaće filozofije u bezuvjetnom traganju za istinom. Dakle, to je ključno poslanje filozofije, ili ono što jedan pita što rade naši filozofi u svojoj školi, tragaju i za istinom. Pa zar nije vrijeme da jednom pronađu? Ali, evo vidimo, još uvijek tragamo za istinom. E, u tom sklopu ukazuje i Vuk Pavlović na potrebu oslobađanja filozofije od izvan teoretskih ograničenja. Za razliku od pojedinačnih, poglavito egzaktnih znanosti, filozofija je prožeta pobudama koje često nadilaze puku teoretsku dimenziju. Ona u svojoj punini nosi u sebi jednako teoretsku kao i neteoretsku funkciju, zato što se obraća čovjeku u cjelini njegovih stvaralačkih i kulturnih dometa. Prema njegovom svjedočenju, citiram ga, u savršenoj njezinoj punoći nije nastojanje filozofije upravljeno samo na osvjetljenje, nego što više odlučno na oslobađanje stvaralačkih snaga čovjekovih, na duševno produbljenje i duhovno obogaćenje svojevrsnog ljudskog života. Zatvoreni navodnici. Filozofija nije dakle samo spoznajna djelatnost, nego je istodobno i kulturno tvorna. To je dimenzija koju on stavlja u prvi plan. Razmatrajući i oblikujući sklop kulturnih vrednota, ona gradi duhovni i vrijednosni horizont čovjeka. Zato on posebno ističe prosvjetnu ili andragošku misiju istinske filozofije. Njezina je prava zadaća, kako teoretska, tako i praktična, koliko promatraška, toliko i djelatna. Ona nije samo puki tumač zbilje, jer kako je i Marx govorio da interpretira zbilju i život, nego, citiram, smislotvorna nauka jednoznačno djelovna, upućujući u sasvim određenom i isključivom smjeru na ujednačeno, u neku ruku, ostvarivanje vrednota. Dakle, time filozofija pospješuje izgradnju i usklađivanje ljudske zajednice i omogućuje duševno i duhovno prilagođavanje čovjeka čudorednom i političkom zajedništvu i oblikuje svijet i obrazuje čovjeka za dobar život. Tu onda Vuk Pavlović razlikuje pravu filozofiju, istinsku filozofiju koja ispunjava te zadaće od one druge koju sam prevodi kasnije nazovi filozofije, koja samo zasljepljuje i ograničuje slobodnu uporabu uma. Ova druga, nazovi filozofija, je samo krnja ili manjkava filozofija, jer joj nedostaje punina življenja u obje ove dimenzije, dakle teoretskoj i praktičnoj. Za njega je osobito značajna filozofija u izvornom određenju kao djelatnost koja stvara smisao i omogućuje ostvarivanje vrednota. I opisujući ulogu filozofije, skrenuo je pozornost na opasnost da ona postane služavka politike, ancilla rerum politicarum, i trebamo se prisjetiti vremena u kojem piše, 53. godine na svjetskom kongresu izlaže sasvim jasno i nedvosmisleno kritičku poruku i hrabru osudu tadašnje komunističke vladavine i političkog prevrata. Ograđuje se od zloporabe filozofije u ideološke svrhe.
opravdanja bilo kojeg oblika totalitarne vladavine. Kad se uzme u obzir vrijeme i kontekst u kojem je to izrečeno, tada autor doista zaslužuje divljenje za intelektualnu hrabrost kojom je svjedočio istinski poziv filozofa. Dokazao je da intelektualac ne mora izdati visoke vrednote istine i pravednosti kada opisuje stanje i zadaću filozofije, ograđujući se od svih oblika njezine deformacije u boljševizmu, leninizmu, staljinizmu, nacizmu, fašizmu ili bilo kojem drugom vidu ideologije. Dakle, taj naslovljeni odnos između filozofije i vlasti, dokazuje autor, trajno je antagonističan. Prijepor filozofija vlasti je trajan i dubok, jer istinska se filozofija opire ujarmljivanju, a traženje istine zahtijeva slobodu, vlast je pak nastoji ograničiti. Citiram, tako je gdje filozofija ima da opstoji, filozof primoran da se stalno bori za tu slobodu, jer ništa prema iznesenim okolnostima ne može zamutiti uvid da filozofija i vlast bivstveno stoje u odnosu antagonizma. To potvrđuje cijela povijest i prečesto znamo da su filozofi plaćali i glavom istinu kada su je iznosili na vidjelo, pogotovo su postajali žrtvom ako se nisu dali podložiti ideološkoj matrici vlasti. No snaga i veličina filozofije u dubini njezine spoznaje i vrednota koje stvara, ona nije samo u pukoj službi, stoga istinskom mislilaštvo prava mudrost povezana s čovječnošću, a filozofski poziv uz smjernost i ponos zahtijeva i čudrednu hrabrost, zalaganje za uvjerenje cijelom osobnošću. O diskriminaciji i poniženjima filozofa koji su istinu neuvijeno iznosili na vidjelo, previše je povijesnih svjedočanstava. Nije bez razloga upravo Sokratova sudbina jedan od najsvjetlijih primjera zbog kojih je ostao prepoznatljiv junak cijele povijesti filozofije, a Vuk Pavlović je nasljedovao upravo takvu u ideološki rastrganom 20. stoljeću nešto od takva usuda pravog filozofa koji se ne dade tek tako staviti u službu vlasti i govoriti kako od njega zahtijeva vladajuća ideologija. Istina je filozofiju za filozofu svetija od prolazne vlasti. I zaključit ću, vidim da mi voditelj daje znak da bi trebalo privoditi kraj u ovo izlaganje. Dakle, sa završnom ocjenom o ovom što smo čuli, pravo zanimanje i pomnije istraživanje Vuk Pavlovićeve misaone baštine u području političke filozofije, po mojem mišljenju, tek se otvara i nadilazi, a u tome što se otvara nalaze se dragocjeni uvidi, postavke koje valja na odgovarajući način ne samo protumačiti, nego iz njih učiti i prihvatiti što je vrijedno i što nadilazi puku prošlost i jednokratnost. S razlogom su mnogi njegovi neposredni učenici prepoznali kakva se vrijednost krije u njegovoj filozofiji, uočili su i posvjedočili koliko je svjetla duha sadržana u napucima što ih je ostavio ne samo svojemu narodu i bližnjima, nego univerzalnoj zajednici, za odgonetavanje i dokučivanje tajni svijeta i smisla ljudskog opstanka u čudorednom i političkom obzoru. Dokazivao je kako je istinski filozof ujedno i vrijedan učitelj i odgojitelj puka, ravnatelj i usmjeritelj njegova djelovanja, razborit savjetnik i poticatelj duha kako svojim naučavanjem, tako i svjedočenjem pouke. Hvala na pozornosti.